iznenadna smrt djelatnice otvara novi slučaj. Bok. Bok. Bok, ljudi. Što imamo? Trovanje, 100% sam sigurna. Cura se zove Sejda, baš radila je ovdje. Jel se zna što se dogodilo? Navodno joj boli trbuh, srušila se i gotovo. Hitna je bila? Bila je hitna, dok su oni došli, ona je već umrla. Jel se znači li se otrovala? Ne znam još ništa. Dobit ćete izvješće na vrijeme. Okej. Gospodično, vas dvije ste radili zajedno. Da, bili smo najbolje frendice. Žao nam je. Ne možemo malo popričati, molim vas. Može. Hvala. Ne mogu vjerovati, jutro si stigla iz